Kao što je dobro poznato, Bosna i Hercegovina je prihvatila liberalan režim uvoza robe, što je dijelom bio i zahtjev Europske unije i Svjetske trgovinske organizacije. S druge strane, to znači da naša zemlja nema pretjerane mogućnosti kroz režim vanjske trgovine štititi domaću proizvodnju. Dakle, ostaje jedino mogućnost povećanja prodaje domaćih proizvoda. Osim kvalitete, važno je i promoviranje onoga što se uzgoji ili proizvede u našoj zemlji. Iz toga razloga Buba Komerc iz Viteza nastoji svojim potrošačima približiti važnost kupovine domaćih proizvoda. Buba Komerc svaki vikend u drugom gradu ispred svojih prodajnih objekata organizira roštiljadu gdje mi želimo prezentirati naše domaće proizvode Jurčević mesnice, naše pekarske proizvode i gdje u svakom gradu imamo podršku naših partnera, određene pive, sokovi i tako to. Bitno nam je naglasiti da mi imamo našu farmu gdje se sve proizvodi bez ikakvih dodataka kemijskih i aditiva. Znači sve je potpuno od početka do kraja u procesu proizvodnje prirodno i na prirodan način se radi. Potrošači u Europskoj uniji su veoma svjesni važnosti kupovine onih proizvoda koji se proizvode u njihovoj zemlji. Također, domaće gospodarstvo tamo ima potpunu zaštitu kako institucionalnu, tako i političku. U našoj zemlji to nije još uvijek u cijelosti slučaj i za sada samo potrošači daju potporu tvrtkama koje nastoje poboljšati ekonomiju i otvoriti nova radna mjesta.